25. studenoga. Čovjek počinje disciplinirati samog sebe, kontrolirajući one strasti koje su dotad kontrolirali njega, odupirući se iskušenjima i budno pazeći na sklonosti sebičnim užicima koji se tako lako pojavljuju sami od sebe i nekad su vladali njime. Pokorava svoju žudnju za hranom i počinje jesti kao razumno i odgovorno biće. Pri odabiru hrane prakticira umjerenost i promišljenost kako bi njegovo tijelo postalo čist instrument s pomoću kojeg će živjeti i djelovati kako čovjeku pristoji i kako bi ga prestao uništavati ugađajući osjetilu okusa. Obuzdava svoj jezik, svoj naglu narav, obuzdava zapravo svaku animalnu želju i sklonost. U srcu svakog čovjeka nalazi se nesebično središte, vječna stijena, unutarnji Krist, ovo božansko i besmrtno u svim ljudima.